U vojnom roku koji mi smo radili govorio neki dan, koja je vaša ideja? Domovinski pokret je to komunicirao u zadnje dvije godine. Od kad se počelo događati brutalna agresija Rusije na Ukrajinu, ukazali smo da imamo generacije, zadnja generacija mislim da je 92. godina, 93. godina koja je prošla vojnu obuku u Hrvatskoj vojsci i da treba to ponovo vratiti nazad. U kojem obliku? Sigurno ne u obliku tečaja kako smo čuli danas od gospodina Andreja Plenkovića, premijera Republike Hrvatske. Jer vojska nije tečaj Crvenog križa za polaganje B kategorije od 7 dana ili 3 dana ko traje. Prema tome, mi smo rekli, hoće li se to zvati nacionalna garda, hoće li se to zvati ZNG, jer vuče se kroz povijest našeg od samostalnosti Hrvatske. Kako će se nazivati ta vojna obuka je totalno nebitno. Bitno je da mladi muškarci odu 3 mjeseca na obuku, da se ne bi dogodilo nešto, a vidimo previranje od Ukrajine, od Izraela, svugdje u svijetu, da se nešto kuha, znamo u kakvom okruženju živimo. Vidimo što radi Dodik u Republici Srpskoj, vidimo što Vučić malo zvecka oružjem i prijeti susjedima okolo, vidimo i u Crnoj Gori na kraju krajeva što se događa i ne znamo što vrijeme nosi. Prema tome, ne smijemo dočekati da se dogodi nešto u Europi, na nivou europskog kontinenta, a da Hrvatska nije spremna na to. Da mi hrvatsku mladost, ja govorim, imam dva sina, 25 godina i 28 godina, nijedan nije prošao vojni rok, ne zna kako puška izgleda, ne zna apsolutno ništa. Što ćemo mi slati našu djecu u nekakav rat gdje ne znaju osnovne stvari o vojsci? To je nedopustivo, a pogotovo ako znamo da nam i profesionalna vojska u zadnjih 20 godina je zapuštena, nije se ulagalo. I danas se na aktualnom satu moglo čuti od premijera Plenkovića, kad je kolega Dretar baš pitao za vojsku, gdje se on nabacuje milijardama da će se uložiti u hrvatsku vojsku u naredne par godina. Da, za 12 polovnih aviona. Što je sa ostalim rodovima vojske? Vidjeli smo kad je doletio dron prije dvije godine da je došao, mogao je doći do Splita tako, Hrvatska ga nije imala s čim zaustaviti. Tih 12 rafala u ovom moderno doba vjerovatno se ne bi mogli niti podići, bili bi uništeni na zemlji. Nama ne trebaju samo 12 aviona, nama treba protuzračna obrana, nama treba sustav pješadije. Mi se hvalimo sa donacijom Bradleya od Amerikanaca koji su proizvedeni 81. godine. Mi u sustavu vojske, hrvatske vojske, još imamo tenkove M84. Pogledajte snimke iz 91. godine u Vukovaru, gdje nismo imali apsolutno ništa, ti tenkovi su gorili 91. godine kao kutije šibica. A sad je 2024. godina, tehnologija je napredovali su dronovi, što mi imamo? Znači, evo, pogledamo od tenkova, od aviona, nemamo ništa. A što je najbitnije, mi nemamo obučene ljude, pričuvu koju bi mogli u bilo kakvoj ugrozi podići tu pričuvu, popuniti profesionalne brigade i staviti ih u sustav obrane. Ta pričuva, i to smo govorili i prije dvije godine, kad je bio i potres i u Zagrebu i na Banovini, takva pričuva se podigne u roku 24 sata ako je sustav dobro postavljen. Mi smo vidjeli da je se država u potresima, što je puno blaža oblik nepogode nego jedan rat, nije snašla prvi 7 dana. Nisu uspjeli ni kuhare mobilizirati pa da se kuha za ljude sa Banovine, nek su se samo inicijativno došli i kuhali. Vidjeli smo taj sustav, državni sustav, da je totalno nesposoban. To se ne smije dogoditi i Domovinski pokret će imati u svom predizbornom programu taj dio da se mlade ljude obuči, da bar one osnove, a to znači minimum 3 mjeseca, a ne tečaj od 3 dana kao, rekao sam, za polaganje prve pomoći. Zašto po vama nije dovoljna ova profesionalna vojska za obranu Hrvatske? Nije dovoljna, to se prvo, zbog oblika Republike Hrvatske, uzmite oblik Republike Hrvatske, uzmite koliko Hrvatska ima granica, a mi profesionalni vojnika, siguran sam u ovom trenutku da je ratno stanje, nemamo više od 9000. Nažalost,
Nažalost, javljaju mi se ljudi na mobitel. Prije Božića javljalo im se puno ljudi koji su bili u sustavu vojske, odselili sa obiteljima. Dočasnik koji je bio u jednoj od naših vojarni, neću da govorim sa njegovo ime, koji je mi se javio da je sa obitelji otišao u Austriju, jer ne može preživjeti od svoje vojničke plaće, ne može preživjeti u Republici Hrvatskoj. Vojnička plaća običnog vojnika je 900 i nešto eura. Recite mi, je li je to dovoljno za mladu osobu koja je u naponu snage, koja bi se ženila, osnivala obitelj, je li to dovoljno da može kupiti stan, kuću, bilo gdje i osnovati svoju obitelj? Naravno da nije. Naravno da nije. Prema tome, Hrvatska vojska u ovom trenutku nema dovoljno vojnika, profesionalnih, koji bi mogli bar onaj prvi udar zadržati u ratnom stanju. Ali šta i da imamo, kog ćemo mi podići nakon 7 dana što bi Hrvatska vojska ove gardijske brigade uspjele 7 dana? Kog ćemo mi pozvati nakon 7 dana? Starce od 50 godina, 60, 70, koji su prošli ipak obuku ili domovinski rat. Hoćemo njih pozvati. Nemamo mlade ljude, nemamo priču koja bi se mogla reagirati u tih 7 dana, organizirati i doći i pomoći.